Pa kao što smo najavili, mi i planirali da počnemo sa radom elektro Đurđevac, koji tako će nositi naziv. Naš plan je da 31. avgusta, tačno četvrtak, bude svečano otvaranje vrtića, da 1. septembar, petak, bude dan otvorenih vrata, gdje će roditelji čije će djeca boraviti u ovom objektu, ali također i djeca imati priliku da upoznaju prostor u kojem će djeca boraviti, da upoznaju vaspitače koji će raditi sa njihovom djecom, da upoznaju sistem rada vrtića. A od 4. septembra planiran je da počnemo sa radom u ovom objektu, to jest da počnemo sa radom u novoj radnoj godini. Ono što je bitno naglasiti da u proteklom periodu smo više puta najavili otvaranje objekta Đurđevac, da to nismo uspjeli ispoštovati zbog tehničkih razloga raspisivanja javne nabavke i svega ono drugo što je bilo potrebno da se objekat opremi, ali smo uspjeli da opremimo objekat po pedagoškim standardima, gdje će djeca imati sve uslove za nesmetan boravak u vrtiću, da, za njihov vaspitno-obrazovni rad sa njima tačnije. Mislim da smo objektom Đurđevac proširili znatno kapaciteta naših vrtića, gdje ćemo primiti novih 200 djece u ovom objektu, što je svako pohvalu, kako za naš vrtić, tako i za grad Bijeljinu, i moramo i dalje raditi u tom pravcu da širimo kapacitete vrtića. Ono što je bitno naglasiti, da pored proširenja kapaciteta vrtića nismo opet uspjeli primiti za novu radnu godinu svu djecu čiji su roditelji bili zainteresovani da borave u našem vrtiću. Mi ćemo u dogovoru sa osnivačem, to jest gradskom upravom, i dalje raditi na proširenju kapaciteta vrtića, što je svakako ovaj objekat Đurđevac doprinijeti. Ono što hoću naglasim, da je objekat Đurđevac opremljen po savremenim principima, po standardima koji zahtijevaju pedagoške norme, da smo dobili jedan novi objekat koji će biti ponos naših vrtića, ponos grada Bijeljina, i trudimo se da pored kako je objekat opremljen, vi ćete imati priliku da vidite da kako po tim standardima, po onako kako je to lijep objekat izgleda, takav i rad sa djecom bude. Znači, da trudimo se da kvalitet rada bude na visokom nivou i trudimo se da novi vaspitači koji budu primljeni također prate kvalitet rada naše vrtića, koje možemo reći i prepoznatljiv. Na nama je svima da i kao i gradskoj upravi, kao osnivaču vrtića, Skupštini grada Bijeljina, ali i mene kao rukovodiocu vrtića, ali mojim saradnicima, da se trudimo da vrtić bude jedno mjesto radosnog boravka djece u vrtiću, radosnog djetinjstva, da se realizuje program onako kako je ministarstvo propisalo, ali da radimo kvalitetno sa djecom, da grad Bijeljina bude jedan od vodećih u Republici Srpskoj po kvalitetu rada u predškolskom vaspitnom obrazovanju. Djeca su po gradskim objektima raspoređena po vrtićkim grupama. Koje možemo ovdje grupe očekivati djece? Ono što moramo naglasiti, da iako objekat nije namjenski građen za potrebe djece, boravak djece predškolskog uzrasta, mi smo se u proteklom periodu trudili da se izvrše potrebe adaptacije, i to smo uradili. Prilagodili smo da u vrtiću, objektu Đurđevac tačnije, mogu boraviti djeca od 2 godine pa do 6 godina. Znači, boravit će djeca od 2 do 6 godina, to znači starija jaška grupa do starije vrtićke grupe. Ono što hoću da naglasim, da je u proteklom periodu bilo pitanje da li će u objektu biti boravak djece produženog boravka. Moram naglasiti da pored naše želje da izađemo susret roditeljima, da realizujemo produženi boravak, osnovna djelatnost vrtića je boravak djece predškolskog uzrasta, i mi se baziramo na tom pravcu. Malo prije sam naglasio da postoji lista čekanja dalje u vrtiću, da i mi moramo ići u pravcu da primimo djecu koja su naš dio rada, znači djeca predškolskog uzrasta, a ako bude stvorili uslovi za boravak djece produženog boravka, i to ćemo u narednom periodu izaći susret. Ali kažem, djeca od 2 do 6 godina u 7 vaspitnih grupa, u 7 radnih soba će boraviti, i nekde oko 200 djece će boraviti u ovom vrtiću. Ono što hoću također da naglasim, da je u ovom momentu objekat u potpunosti opremljen, da su ostale još sitne uređenja do svečanog otvaranja vrtića, i ono što nam ostaje da u narednom periodu radimo na uređenju dvorišta vrtića, to jest da pored prostora kojim vrtić, dvorišnim prostora koje vrtić raspolaže, da ga uredimo sa spavama koje će djeca koristiti za dječju igru i aktivnosti. Kada smo ušli u priču da objekat pored sabornog hrama služi za boravak djece predškolskog uzrasta, ja sam svojim saradnicima obišao više puta taj objekat, sagledali smo prostor sa kojim objekat raspolaže, i došli smo do zaključka da objekat raspolaže 7 veoma prostranih soba, širokim hodnicima, toaletima za djecu, toaletima za odrasle, to jest za radnike koji će raditi u tom vrtiću, i sve ono što je potrebno da objekat služi za jedan nesmetan i kvalitetan rad. Ono što smo primijetili u tom periodu kad smo prvi put obilazili, da neke u procesu gradnje, to jeste uređenje objekta, nije bilo prilagođeno djeci predškolskog uzrasta, to smo i sugerisali, te su adaptacije urađene. Tako da mislim da što se tiče objekta, uređenost objekta je prilagođena djeci boravku, kvalitetnom boravku djece predškolskog uzrasta. Dvorište također
prostranom bit će dovoljno za boravak, igru, dječju igru i aktivnosti. Također, kad smo rekli o lokaciji objekta, znači objekat se nalazi u užem centru grada, raspoređen sa parkingom za roditelje, za radnike, znači za nesmetan dolazak djece, također malo je odvojeno od puta, sve ono što je jedan kvalitetan vrtić treba da ima, mislim da će imati u ovom vrtiću. Ostavska ima štitna dekoracija, uređenja i mislim da će se 31. augusta, kada bude sačno otvaranje vrtića, dočekati spremni, a naša najveća želja da 4. septembra, kada počnu boraviti djeca, čuje se dječji osmijeh i dječja radost iz ovog vrtića.